Dakle, opozicija je danas opstruirala govor premijera iz razloga što je on jedan zaista potpuno neuobičajen i rekla bi nov način nasilno oduzeo riječ zastupniku. Prije njegovog govora, prije izvještaja o stanju nacije, bio je prijavljen kolega koji je trebao tražiti stanku. Semafor je to jasno pokazivao, službe su to jasno zabilježile. Međutim, Andrej Plenković je usprkos tome došao za govornicu i počeo govoriti i time oduzeo riječ zastupniku. Reiner na to nije reagirao jer je čak, ja sam ga gledala, on je namjeravao čak dati stanku, ali u trenutku kad je shvatio da je premijer počeo govoriti, naravno iz straha nije ga prekinuo, što je prema poslovniku morao. Ovo je jedna od najvećih opstrukcija poslovnika koje smo ovdje vidjeli, a vidjeli smo ih jako puno i to upravo u režiji Andreja Plenkovića i upravo u režiji potpredsjednika Reinera. Ovakve stvari se ne događaju na sjednici kada njome predsjeda netko drugi, nego su tipične za situacije kada predsjeda potpredsjednik Reiner. Mi ćemo naravno tražiti od Odbora za Ustav da pregleda snimku i da direktno utvrdi da li je došlo do kršenja poslovnika. Naravno, s obzirom da HDZ ima većinu, znamo koji će biti zaključak na Odboru za Ustav. Međutim, mi ćemo isto tako to kršenje poslovnika prijaviti ponovno Ustavnom sudu, jer ovdje se radi o opetovanoj praksi oduzimanja mogućnosti govora i korištenja proceduralnih mehanizama koje mi kao opozicija imamo od strane vladajućih i od strane samog premijera. Kako je zarobljavao sve neovisne institucije svih ovih godina, on tako sada namjerava i potpuno uništiti parlament i ulogu parlamenta. Parlament nije podređen njemu, parlament ne odgovara njemu, nego on odgovara parlamentu.